sjedimo i družimo se zajedno i naš zadatak jeste da ukažemo jednim drugima na ono što je najbitnije, najesencijalnije i najfundamentalnije u životu na ovome svijetu. I ja to imam adet sa ljudima s kojima nemam stalni kontakt, da upravo to napominjem i da na taj način pokušamo da gradimo, izgrađujemo, jačamo i osnažujemo svoj iman, jer bez imana nemamo kud tamo na ovaj svijet. Onaj ko nema imana, bolje mu je bilo da se nije ni rodio. Ali obzirom da smo rođeni, onda nemamo kud, nego moramo i da živimo. A kad živimo, trebamo otići na onaj svijet. A ako smo došli na ovaj svijet, ne pitaju se da li dolazimo ili ne. I ne znamo ni ko će nam biti otac, niti majka, niti dedo, niti nana, ni gdje ćemo biti rođeni, u Zagrebu, u New Yorku, u Londonu, Bonu, Moskvi, Mekki, Medini. Nismo mi birali gdje ćemo biti rođeni. Ali zato možemo da biramo u kojem klubu i reprezentaciji ćemo da igramo. To možemo da biramo. I ukoliko želiš da igraš u najboljoj reprezentaciji, moraš pripremati formu, kondiciju. Da bi trčao 90 minuta, svaki profesionalac fudbaler mora se priprema svaki dan. Dva puta najmanje trening ima da bude ujutru i navečer, jel tako? Pogotovo ako budu oni produžeci, hvata i grč ako nisu dobro pripremljeni. E nas da ne bi grč hvatao pred, jel tako, nastupanje sudnjega dana, mi treba da se pripremimo na ovome svijetu, da pripremimo formu i kondiciju da bismo mogli izdržati ovo što nas čeka na ovome svijetu, da mognemo izdržati onaj tempo, jel tako, u kaburu, u ovom međusvijetu i da možemo izdržati sutra u vječnom svijetu. Tamo je daleko ona dulja i duža utakmica nego ova koja se igra na ovome svijetu, vidite. I za nju treba pripreme. A mi, hvala Bogu, imamo pripreme. Na ovome svijetu, naš namaz, sabah namaz je već priprema, to je jedan trening. Ovdje namaz drugi trening, i kindija treći trening, akšan četvrti i jacija peti. Mi više treniramo nego jedan profesionalac koji igra u Barceloni, u Liverpoolu ili bilo kojem drugom timu. Prema tome vjerni koji ima te baktove i koji se čuva onoga što Allah zabranio, radi ono što Allah naredio i koji radi na tome da firmira dobro, devalvira zlo, on u stvari ima bolje pripreme nego što ima jedan fudbaler koji može da izdrži 120 minuta ili produžetke, to je ono sudijsko vrijeme. Ali zato se mi pripremamo za ono vrijeme koje će doći. Ono vrijeme koje će biti bolje od ovog vremena. Pripremamo se za onaj svijet koji je vječan. I zato Allah za njega kaže hayrun wa abqa. On je bolji i vječan je. Vječan je. Ovaj svijet prolazi, njega nestaje. Koliko god vi mislili da ćete dobro živjeti ili da ćete dugo živjeti, to će brzo proći. Onog momenta kada vam dođe melek smrti, kada zakuca na vrata i kada osjetite i osluhnete ona četiri slova S, N, R, T, vidjet ćete kako ćete osjetiti kako je to brzo prošlo. A kada dođemo na onaj svijet, kad nas Allah bude pitao kem lebistum, koliko ste ostali, niko neće kazati ja sam bio u Zagrebu, živio 40-70 godina. Nego svi će kazati kem lebistum, koliko ste ostali na dunjaluku. Mi ćemo kazati lebisna jeumen, evo bada jeumin. Ostali smo dan ili dio dan.